Ne prestajemo se igrati jer starimo. Starimo jer se prestajemo igrati. Davno sam naučio, nikada se ne hrvati sa svinjom. Uprljaš se, a osim toga, svinja to voli. Napredak je nemoguć bez promjene, a oni koji ne mogu promijeniti mišljenje, ne mogu promijeniti ništa. Biti majka znači da tvoje srce više nije tvoje. Ono luta gdje god su tvoja djeca. Neki ljudi pogledaju svijet i kažu zašto. Neki ljudi pogledaju svijet i kažu zašto ne. Jedino kada je moje obrazovanje prekinuto, bilo je dok sam bio u školi. Naših je potreba malo, ali su naše želje beskrajne. Koristite stakleno ogledalo da vidite svoje lice. Koristite umjetnička djela da vidite svoju dušu. Šutnja je najsavršeniji izraz prijezira. Sloboda znači odgovornost, zato je se većina muškaraca boji. Većina ljudi ne moli, oni samo prose. Da postoji 20 načina da se govori istina i samo jedan način da se govori laž, vlada bi to otkrila. U prirodi vlade je da govori laži. Naše živote ne oblikuju toliko naša iskustva koliko naša očekivanja. Najveći pojedinačni problem u komunikaciji je iluzija da se ona dogodila. Ljudi koji kažu da se to ne može učiniti, ne bi trebali prekidati one koji to rade. Razuman se čovjek prilagođava svijetu. Nerazuman ustraje prilagoditi svijet sebi. Stoga, sav napredak ovisi o nerazumnom čovjeku. Raditi ono što treba raditi vas možda neće učiniti sretnim, ali će vas učiniti velikim. Naše su predrasude tako duboko ukorijenjene da o njima nikada ne razmišljamo kao o predrasudama, već ih nazivamo zdravim razumom. Kad je nešto smiješno, pažljivo ga pretraži u potrazi za skrivenom istinom. Socijalista je onaj koji nema ništa, a spreman je to svima podjednako podijeliti. Sada kada smo naučili letjeti zrakom kao ptice, plivati vodom kao ribe, nedostaje nam jedna stvar. Naučiti živjeti na zemlji kao ljudska bića. Istina je jedina stvar u koju niko neće vjerovati. Uspjeh se ne sastoji u tome da nikad ne pogriješiš, već da nikad ne napraviš istu grešku 2 puta. Osoba koja mi najviše nedostaje je ona koja sam mogao biti. Ako sa 20 godina nisi komunist, onda nemaš srca. Ako s 30 godina nisi kapitalist, onda nemaš mozga. Onog trenutka kada želimo vjerovati u nešto, odjednom vidimo sve argumente za to i postanemo slijepi za argumente protiv. Jedini način da izbjegnete biti jadan
je da nemate dovoljno slobodnog vremena da se pitate jeste li sretni ili ne. Tajna uspjeha je uvrijediti što veći broj ljudi. Iskustvo ne podučava tamo gdje nema želje za učenjem. Mogućnosti su brojne kada odlučimo djelovati, a ne reagirati. Ne čini nas mudrim sjećanja na našu prošlost, već odgovornost za našu budućnost. Stvari o kojima većina ljudi želi znati, obično su stvari koje ih se ne tiču. Čovjek je jedina životinja koja se temeljito i podmuklo boji. Nema zla u dobro uhranjenu glavu. On nema ideala, nema sekte, nema stranke. Izabrati šutnju od svih vrlina, jer njome čuješ tuđe nesavršenosti, a prikrivaš svoje. Novine, aparat koji ne može razlikovati biciklističku nesreću od kolapsa civilizacije. Starci su opasni. Nije im važno šta će biti sa svijetom. Ljudi se ponekad vežu za svoje terete više nego što su tereti vezani za njih. Cigareta je duhan smotan u papir s vatrom na jednom kraju i budalom na drugom. Prva je dužnost svakog čovjeka da ne bude siromašan. Oni koji se ne mogu predomisliti, ne mogu promijeniti ništa. Patriotizam je vaše uvjerenje da je ova zemlja superiornija od svih drugih jer ste u njoj rođeni. Kazna za lažljivca nije ni najmanje da mu se ne vjeruje, nego da ne možete vjerovati nikome drugom. Ako počnete tako što ćete se žrtvovati za one koje volite, završit ćete mrzeći one za koje ste se žrtvovali. Čovjek ti nikad ništa ne govori dok mu ne proturječiš. Islam je najbolja religija, ali muslimani su najgori sljedbenici. Čovjekova nehumanost prema čovjeku nadmašena je samo njegovom okrutnošću prema životinjama. Ne pokušavajte živjeti vječno, nećete uspjeti. Najsigurniji način da uništite čovjeka koji ne zna baratati novcem je da mu date nešto. Nevolja s njom je što joj nedostaje moć razgovora, ali ne i moć govora. Tradicija će naviknuti ljude na svaku grozotu. Ne znam šta mislim dok tu ne napišem. Čuvaj se čovjeka koji ti ne uzvrati udarac. On ti ne oprašta, niti ti dopušta da sebi oprostiš. Gdje nema znanja, neznanje sebe naziva znanošću. Ono što želimo je vidjeti dijete u potrazi za znanjem, a ne znanje u potrazi za djetetom. Lakše je zamijeniti mrtvog čovjeka nego dobru sliku.
Što više čovjek posjeduje osim onoga što koristi, to postaje zabrinutiji. Slomljeno srce je život koji nas obrazuje. Ne postoji ništa opasnije od savjesti fanatika. Kada glup čovjek radi nešto čega se stidi, uvijek izjavljuje da mu je to dužnost. Demokratija je sredstvo koje osigurava da se nama neće upravljati bolje nego što zaslužujemo. Ja sam ateist i zahvaljujem Bogu na tome. Život sadrži samo dvije tragedije. Jedna je ne ostvariti želju svog srca, druga je ostvariti je. Nema bolje čuvanih tajni od tajnih koji svi nagađaju. Nemamo pravo konzumirati sreću, a da je ne proizvedemo. Priroda ne trpi prazninu. Gdje ljudi ne znaju istinu, popunjavaju praznine nagađanjima. Ono što se dobije od oca i majke, jede se bez zahvalnosti. Moj način šale je da kažem istinu. Ne postoji ništa smješnije na svijetu. Nikada nećete imati miran svijet dok ne izbacite patriotizam iz ljudske rase. Bi li svijet ikada bio stvoren da se njegov tvorac bojao napraviti probleme? Uzmite si pravilo da djetetu nikada ne date knjigu koju sami ne biste pročitali. Ne činite drugima ono što biste htjeli da oni čine vama. Njihovi ukusi možda nisu isti.